Ja znam ako se možete... Razvojile matice. Onda smo ga obnovili, onda je malo bilo jedno. Dakle, ali je bio veliki problem za gospodarstvo. Ministra vanjskih i europskih poslova, gospodina Gordana Grlića Radmana. Želim zahvaliti svim sudionicima u izgradnji što smo u roku od 2 godine koliko je bilo predviđeno za realizaciju ovog projekta uspješno završili ovaj projekt. To sve skupa radimo i kojima ova infrastruktura ostaje. Most sa pristupnim cestama proteže se u zahvatu od nekakvih 600 metara, sam most je 176 metara. Ovaj postojeći most na kojem se sada nalazimo bio zapravo jedini ulaz u grad Ozalj. Rekla je gradonačelnica, neadekvatan budući da je kamionski promet nije mogao u njime prometovati, pa su svi oni koji su gravitirali ovdje i naravno znamo da je ovo poduzetnički kraj, vrlo razvijen kraj, da su svi ti kamioni morali kružiti više od 10 km. Smo kao vlada reagirali sa posebnim zakonom kako bismo zaštitili grad Karlovac i uopće ovo Pokuplje od poplava, želimo na ovaj način dati jedan doprinos jačanju infrastrukture koja će omogućiti bolji gospodarski razvoj.